Može. Dobar dan, evo, drago mi je da smo danas u Čakovcu, u Međimurskoj županiji. Još jedan posjet sjeverozapadu Hrvatske i prije svega iskrene čestitke i županu i gradonačelnici, razvojnoj agenciji, Ministarstvu kulture, Ministarstvu regionalnog razvoja i fondova Europske unije na realizaciji ovoga fenomenalnog projekta starog grada Čakovec, muzeja, riznice, prekrasne baštine, dakle ove utvrde od 13. stoljeća pa kroz različite faze do danas obnovljena od 2017. godine, evo do današnjega otvaranja sa ukupno 45 milijuna kuna, koja emancipira svo bogatstvo naše kulture, naše povijesti, naše tradicije, turbulentnih zbivanja na ovim prostorima u proteklim stoljećima i koja posjetiteljima Čakovca, Međimurja i Hrvatske omogućuje uvid u jedan život koji je utjecao i na Hrvatsku i na Međimurje naravno, ali i na cijelu Europu. I želim stoga zahvaliti svima koji su dali svoj doprinos. Ovo je još jedna potvrda koliko je članstvo Hrvatskoj Europskoj uniji korisno. Ovo je 85% financirano europskim sredstvima, 15% sudjelovanje Međimurske županije, doprinosi i drugih aktera i u okviru 1,5 milijardi do sada ugovorenih sredstava za Međimursku županiju, više od 900 milijuna kuna samo za grad Čakovec, predstavlja jedan od najvidljivijih i najkvalitetnijih europskih projekata. Vlada Republike Hrvatske će u suradnji sa jedinicama lokalne i područne samouprave, budući da ćemo se sada pratiti u mandatu sljedeće 3 godine, siguran sam realizirati još niz ovako korisnih i kvalitetnih projekata koji pokrivaju i kulturu i turizam. Naše povijesti, naše baštine, našeg identiteta. Trajalo je nekoliko godina obnova jednog zdanja koje je staro nekoliko stotina godina, međutim ovo je najvrijednije ulaganje u kulturnu baštinu Međimurja. Hoće li biti nekakvih pomaka radi ovoga bržeg povezivanja Međimurja i željeznicom Zagrebom? Puno bi nam značilo, puno ljudi radi, posluje, ne treba li tumačiti benefite toga? Da. Što se tiče prometne infrastrukture, Hrvatska je u proteklim godinama uložila ogromna sredstva u cestovnu infrastrukturu, osobito autoceste. Velika sredstva investirana su i u obnovu zračnih luka. Imamo praktički renesansu na hrvatskoj obali, grade se i prometne i ribarske luke. Dakle, onaj modalitet prometa koji je ostao kao dio infrastrukture u koju trebamo ulagati je zasigurno željeznica. Na tom tragu smo nedavno usvojili jedno pismo, dakle sektorsko pismo plana investicija u sektor željeznica. Hrvatske željeznice i infrastruktura osobito su posebno važni, Ministarstvo prometa. Naravno da je jedan od projekata na kojima ćemo raditi bolje, učinkovitije, brže povezivanje sjeverozapadne Hrvatske i svega sa Zagrebom. I na tom tragu i župan i ostali akteri vode razgovore sa resornim ministrom i sa čelnicima. Gospodine Plenkoviću, može pitanje vezano za cijepljenje. Vidimo da posljednja se Francuska priključuje, dio zemalja Europe ide ka obveznom cijepljenju makar dijela stanovništva, odnosno zdravstvenog osoblja. Razmišljali se u Hrvatskoj da se recimo uvede odredba da se barem zdravstveni radnici i oni zaposleni u domovima za starije cijepe obavezno? Dakle, ja sam jučer rekao, dakle, obavezno horizontalnog cijepljenja za sve sigurno neće. To niti jedna zemlja ne radi, niti mi to radimo, niti je to realno, niti da se donese, niti da se provede. Ono što je prvi cilj sada je da na različite načine, pa i dobro ovog intenzivnijeg malog razgovora u realnosti koji imamo za 20 dana, znači od trenutka kad smo mi kazali da treba vezati potpise za dinamiku cijepljenja, sad govorimo svi o tome kako se treba cijepiti. To je ono što je veliki plus i što je jako. Evo, malo prije sam baš gledao, čekajući početak naše presice, na razini Europske unije 50% stanovništva je cijepljeno odrasloga sa 2 doze. Imamo prosjek EU 50% sa 2 doze, mi smo na nešto više od 46% sa 1 dozom. Rapidno se ovi s 2 dozom približavaju onima koji su primili 1 dozu. Ja i ovu prigodu koristim da pozovim zaista sve Hrvatske u konačnom na sjeverozapadu, u Međimurje, veliki projekt, investicije u biti, u baštinu, u kulturu, ali i u turizam, dakle dolaze ljudi i da osiguran boravak u Hrvatskoj. Najbolji alat da se zaštiti je cijepljenje. I vjerujem da će ova rasprava pridonijeti ubrzanoj dinamici cijepljenja.
cijepljenja, da dosegnemo što je više moguće onih koji su zaštićeni u odnosu na one koji nisu. Što se tiče pojedinih resora, pojedinih sektora, s obzirom na narav njihovog posla i aktivnosti, tu imamo tri sektora koji su posebno indicirani da o njima razmišljamo na drugačiji način nego na ostalo. Jedan je naravno sektor zdravstva, koji je najbitniji. Tu imam dojam da su brojevi kada riječ o procijepljenosti liječnika jako dobri. Mislim da smo negdje oko 80% u ovome što smo čuli od ministra zdravstva. Medicinske sestre, drugo osoblje su malo na nižim postocima, ali tu vidimo napredak, dakle ta dinamika se uvećava brzo. Nakon toga imamo cijeli sustav socijalne skrbi, dakle domove za starije, njega onima kontinuirana pomoć. I u konačnici treći segment koji je posebno važan, a važan je osobito na jesen, to je školstvo i obrazovanje, dakle gdje su djeca, gdje su stvarno ljudi međusobnog kontakta. To su tri sektora, ako se bude išlo prema određenim mjerama, koji će zasigurno biti oni gdje ćemo gledati kako da ubrzamo dinamiku cijepljenja. Je li realno da njima uvedete onda obavezu cijepljenja ili će ovisiti o dinamici? Što se tiče liječnika, mislim da tu stvari da je dosta dobro. Bilo je određenim zdravstvenim nekim drugim segmentima zdravstvenog osoblja, ali moj dojam da malo pomalo velika većina ljudi shvaća prednosti zaštite. Ok, koliko je realno da im uvedete obavezu cijepljenja za ta tri godine? Godine o tome raspravu. Mi smo tu raspravu počeli prije nekoliko tjedana, dakle počeli smo praktički čim smo shvatili da nam pada broj cijepljenja prvom dozom. Bilo je jedno vrijeme, sjećate se, preko 30.000 dnevno, pa smo došli na 25.000, sad smo jučer smo cilj, ja mislim, jedno 5. Naš je cilj da ono što smo osigurali Hrvatsku, to su zaista više nego dovoljno količine cijepiva, da ga iskoristimo, pogotovo u onim sektorima gdje je puno ljudima, dakle puno socijalnih. Je COVID potvrda u biti olakšava. Onima koji nisu cijepljeni je otežava. Cijeli smisao na razini Europske unije je lakše kretanje preko granica s obzirom na različite režime koji su postojali u pojedinim zemljama, kada se zemlje zatvaraju, štite se restriktivnim mjerama, karantenom, ograničavanjem pristupa onima koji dolaze iz područja gdje su eventualno brojevi epidemiološka slika gora. Na ovaj način ljudi bilo da su prebolili, bilo da su cijepljeni, bilo da su testirani, lakše se kreću. Dakle, nije digitalna COVID potvrda zamjena za putovnicu. Ono je jedan instrument koji facilitira tranzit. To će ovih ostalih stvari, ja sam već kazao da mi moramo i međusobno stvoriti jedno ozračje u kojem se svi žele osjećati sigurni i zdravi. Ali što se tiče unutar zemlje kretanja, ulaska u pojedine institucije, hoće li se i na taj način uvjetovati i ograničavati zapravo kretanje onima koji nisu cijepljeni i tjerati ih da se cijepi? Da, tipa u bolnice i kad bi to išlo? Postoje različiti mehanizmi kako da se potrebno različiti. Razmišljamo o setu mjera, ja mislim da je važno da smo napravili dobro distinkciju kroz organizaciju cijepljenja, onda su i akteri u tom društvu, to su građani koji imaju neka prava i neke obaveze, dužni tome pridonijeti. Dakle, u biti svi skupa, da li je to riječ o Hrvatskoj ili nekoj drugoj zemlji, težimo jednom mehanizmu gdje ćemo se oduprijeti situaciji kako ova naša generacija još nije u zadnjih 100 godina ovakvu situaciju kriznog upravljanja protiv bolesti koja se ovako lagano prenosi nismo imali. Ali poslodavci. Jučer me neko od vaših kolega pitao ili ne znam, komentirao nešto da mi donosimo vatrogasne mjere. Koja vatrogasna mjera traje godinu i pol dana? Godinu i pol dana financiranja plaća ljudima koji nisu mogli raditi kao u vremenu prethodno. Dakle, imali smo zadaću baferirati krizu, premostiti je zaposlenima, poslodavcima, hrvatskom gospodarstvu i zadržati financijsku reputaciju kako smo imali prije Hrvatska investicijska rejting. I još na 50% bolje u odnosu na turističku sezonu lani, što je znači da je bilo recimo dođe malo iznad 75% 2019. I još sve ključne dokumente usvojili, osigurali stabilnost, mi smo stvorili pretpostavke za to. Ne bi bilo dobro da dio ljudi misli da se to događa eto tako, slučajno nekom stupi, onda to samo od sebe ide po nekakvoj rutini. Ništa ne ide po rutini, svaka od tih odluka je zahtijevala analizu, političku odgovornost, odluku, operativnu provedbu i stvaranje preduvjeta za zajednicu, društvo i građane do naprijed. To je jedina zadaća koju imamo. Svi trebaju participirati. To stvari staviti u realnost. Broj jedan. Prvo, Ujedinjena Kraljevina je zajedno sa mnogim drugim državama imala 15 puta restriktivnije mjere nego. Dakle, a
Mi ne možemo uopće u mentalnom smislu razumijevanja režima restriktivnih mjera. Smo bili tu i prošli smo ovo na način kako bi htjeli da prođemo, sa što manje ometanja našeg načina života, sa što manje pritiska na naše sugrađane, uopće se usporediti sa zemljama gdje je policijski trajao, sad trajao recimo 6 mjeseci, od 6 svojih slučajeva. Dakle, zamislite vi da smo mi sad, evo, vlada HDZ-a, uz ovoliku potporu i oduševljenje, ograničavala ljude da ne mogu mrknuti kilometar od kuće pola godina. To bi nastalo opće oduševljenje, jel tako? Dakle, ne možemo uspoređivati Ujedinjenu Kraljevinu. Drugo, Ujedinjena Kraljevina imala je aranžman s Astrom Zeneca, gdje su oni isporučili manja cijepnost. Dakle, meni nije problem doći u situaciju da imam, recimo, danas 70% cijepljenosti odrastanog stanovništva, reći, ok, to je manje više to, ko se htio cijepiti, cijepio se, ovo drugo će zdravstveni sustav izdržati, svako ko se zarazi ili možda, nažalost, premine od COVID-a, to čini na svoj rizik. Možemo doći u tu fazu, mi još nismo tu. Mi smo sad sa